ovo umrežavanje predstavnika javnih financija, kad govorimo o lokalnoj zajednici, može značiti samo jedno, a to je brže kruženje informacija, brži protok informacija, rješavanje uskih grla. Možda u mene u općini Tomislavgrad imam jedan problem koji je u općini Livno riješen i kolege koje su na zajedničkim poslovima će kroz razmjenu iskustava to uspjeti riješiti, ali ja sam uvjeren da ono što je naš krajnji cilj je rješavati zakone koji su nam najveći problem kad govorimo o lokalnoj samoupravi, znači borba za decentralizaciju od Zakona o javnim prihodima Federacije Bosne i Hercegovine do određenih, vi znate da je taj zakon donesen 2006. godine kad je Federacija u pitanju i tada nadležnosti lokalnog nivoa i danas su se drastično promijenile. Da prestoji jedan veliki zadatak, a to je znači analiza svih onih zakonskih i pozakonskih propisa koji se odnose na javne financije, odnosno javne prihode koji treba da pripadnu jedinicama lokalne samouprave. Na osnovu te analize, naravno zajednički istup Saveza općina i gradova prema višim instancama vlasti za izmjenu zakonskih propisa, a naravno i one stope koje bi trebalo da pripadne jedinicama lokalne samouprave. Znači, vidjet ćemo u budućnosti koliko će ova mreža zaživjeti, to želimo svim srcem ispred grada Mostara, obzirom da grad Mostar zaista ima, kao i ostale jedinice lokalne samouprave, veliki broj nadležnosti, ali finansijska sredstva su uvijek sporna, a pogotovo i što se tiče samog proračuna grada Mostara. Znači, vidjeli smo na ovoj prezentaciji danas da što se tiče zakonskih propisa na kojima će posebno raditi pomoćnici načelnice za financije, da su to, znači, zakon o pripadnosti javnih prihoda, zakon o proračunima u Federaciji Bosne i Hercegovine, zakon o dugu zaduživanju.